Ne molim te, Gospodaru, za čuda i viđenja, već za snagu u svakodnevnom životu. Nauči me umijeću malih koraka. Učini me sigurnim u razdvajanju vremena. Obdari me osjetljivošću da odredim šta je veoma važno, a šta je manje važno. Molim te za razum, da odredim suzdržanost i mjeru, da kroz život ne klizim, već da razumno određujem dnevni raspored, da primijetim svjetlost i vrhunce, da s vremena na vrijeme nađem vremena za ljepotu, umjetnost i kulturu. Dozvoli mi da spoznam da snovi o prošlosti i budućnosti ne vode daleko. Pomozi mi da dobro djelujem neposredno, da sadašnji trenutak prepoznam kao najvažniji. Sačuvaj me stava da u životu sve mora dobro proteći. Obdari me trijeznom spoznajom da su teškoće, neuspjesi i udarci stalni pratioci života, uz koje rastemo i sazrivamo. Podsjeti me da srce često zamućuje razum. U pravom trenutku mi pošalji prijatelje koji će mi strpljivo reći istinu. Uvijek ću tebi i ljudima pustiti da mi govore. Istinu ne možemo reći sami sebi, ona nam biva kazivana. Ti znaš koliko nam treba prijateljstvo. Daj mi da budem dorastao tom najljepšem, najzahtjevnijem i najosjetljivijem daru. Daj mi dovoljno mašte da u pravom trenutku na pravu adresu pošaljem paketić dobrote uz popratno pismo ili bez njega. Stvori od mene čovjeka koji će braziti duboko kao brod, kako bi dotakao i one koji su ispod. Oslobodi me straha da propuštam život. Ne daj mi ono što želim, već ono što mi treba.